toliko ako su vratovi. A sutra ćeš vi na gospođa sjest na prednje sjedište ili sa mnom. Na prednje sjedište. Kako stane pa skoči. Ti gledaš poješće, gotovo. Da. To je uživanje gledat kad ti šta sam da spomenuti, možete u subotu ovdje ili? Mi u 2 sata trebamo biti kod mlađe. To mi moramo, hoćemo odlično, to je nešto. Trebamo samo biti ja i Savo sada, treba izvunuti Grčka i to, sve to pa onda sjesti mora, znaš, ali to je već sutra se treba dogovoriti sve.